Grad Zagreb će od 13. do 19. lipnja ponovno ugostiti ponajbolje svjetske stolnotenisače i stolnotenisačice. Naime, na međunarodnom stolnoteniskom turniru VTT Contender u Zagrebačkom domu sportova nastupit će ponajboljih 200 igrača i igračica iz 40 zemalja Europe i svijeta. Nagradni fond za stolni tenis je prilično pristojan, a iznosi $75.000 američkih. Posljednjih godina se uslijed pandemije u Zagrebu sve manje ljudi bavi rekreativnim sportovima, pa tako i stolnim tenisom. Niz dvorana i prostora za igranje nažalost je zatvoreno. Nadamo se da će grad doprinijeti da se negativan trend zaustavi, ali i promijeni u pozitivan. Svakako trebamo nove dvorane. Moje ime je Milan Pavelić, pomoćnik pročelnika u Gradskom uredu za obrazovanje, sport i mlade u sektoru za sport i mlade. Kao što ste rekli, stolnoteniski turnir Zagreb Open Contender ove godine je velika sportska priredba označena za grad Zagreb. Ima dugi kontinuitet održavanja u gradu Zagrebu, uvijek u najjačoj konkurenciji. Ponosni smo i sretni zadovoljni da je ponovo grad Zagreb stavljen na svjetsku kartu stolnog tenisa i da će okupiti, kao što su kolege rekle, najboljih 200 stolnotenisača, a s obzirom da su prijave bile puno veće. Takva su pravila svjetske stolnoteniske asocijacije i jednostavno su se morali staviti taj okvir. Ono što mogu reći da smo sretni i ponosni da će biti vrhunski tenis u gradu Zagrebu i pozvati što veći broj ljubitelja stolnog tenisa, naravno ljubitelja sporta, da gledaju vrhunske sportašice i sportaše u domu sportova. Stolni tenis kao sport diljem svijeta ima veliku važnost. Uostalom, još nedavno su neke nogometne, košarkaške pa i rukometne reprezentacije smatrane kantama za napucavanje, a danas je priča drugačija. Kao što ste rekli, ne samo za grad Zagreb, Hrvatsku, nego i u cijelom svijetu je došlo do velikih turbulencija po pitanju sporta, po broju ljudi koji su upražnjavali sport i rekreaciju. Mi se nadamo da će se to vratiti na stare staze, što ste rekli, rekreativni stolni tenis i sigurno aludirate na rekreativnu Sokaz ligu koja je okupljala veliki broj zaljubljenika stolnog tenisa. Ja se samo nadam da će se taj kontinuitet nastaviti nakon ove pandemije, da će što veći broj stolnotenisača nastaviti igrati stolni tenis, a mi ćemo se truditi maksimalno da osiguramo uvjete za sve i rekreativce i naravno naše korisnike programiranih potreba, naše vrhunske stolnotenisače da nastave sa svojim programima. Zašto se i mi ne bismo uhvatili u koštac s onim najboljima u stolnom tenisu? Ulaganja ne moraju biti velika. Sigurno treba voditi brigu o važnosti prvo olimpijskih sportova, naših tradicionalnih sportova i sportova koji imaju najširi spektar sportaša i najveći broj sportaša. Stolno tenis je jedan od njih, kao što ste rekli, spada i u rekreativne sportove, u masovne sportove, samim time je konkurencija jako velika. Jer iz velike te mase, naravno, što od male djece, sportaša, veterana, rekreativaca koji se bave stolnim tenisom izlaze i vrhunski sportaši. Na globalnoj razini je to jako velika je zainteresiranost javnosti. Mi moramo, ovaj turnir pokazuje i sigurno povećanje takvih nekih događanja da se približi mladima i možda eventualno nekim medijima što veći pristup tome i samim time će biti pojačana važnost ovog sporta. Ja se nadam da će do toga doći. Taj turnir donosi velikoj promociji ovog stolnog tenisa, a samim time će vjerojatno doći veći značaj sponzora koji će moći uložiti u naše vrhunske sportaše i u razvijanje stolnog tenisa. Nadamo se kako će grad pomoći da ovaj turnir bude uspješan i da zajedničkim snagama doprinesemo i bolje posjećenosti ovog turnira na kojem će se zaista moći vidjeti puno lijepih i atraktivnih poena. Kao što ste rekli, grad Zagreb, kao što je znate, ima ovu priredbu uvrštenu, veliki sportski priredbu značaja za grad Zagreb. Ona je sigurno takva i sigurno smo da ćemo nastaviti taj kontinuitet. Što se tiče praćenosti turnira, mi apsolutno stojimo na raspolaganju da putem svih naših kanala koje mi imamo pokušamo izvijestiti naše građane i grada Zagreba i Hrvatske o našem turniru. Ali definitivno i na organizatoru da da sve od sebe da proširi tu vijest. Zato smo danas i ovdje, zato smo na presici da pokušamo što više ljudi pozvati u dom sportova i da svjedoče vrhunskom stolnom tenisu. Hrvatska i grad Zagreb puno su doprinijeli svjetskom stolnom tenisu. Usporedbe prije i sada su uvijek zanimljive, osobito onih koji zaista znaju. Kak je bilo? Bilo je ping-pong puno popularnije. Ja sam imao tu sreću i privilegiju da sam igrao u momčadi sa Šurbekom i Stipančićem. Ja se sjećam finala
Kupa šampiona u Zagrebu gdje je kutija šibica rasprodana, bila ljudi čekali vani. To nažalost više nije takva situacija u hrvatskom ping-pongu, a objektivno je i teško jer nemate u svakoj generaciji takva dva igrača kao Šurbeka i Stipančića. Tako da je teško uspoređivati. Ali u svakom slučaju generalno, ne samo u hrvatskom ping-pongu, uopće u evropskom i svjetskom, nažalost, publika sve više, sve ih je manje na svim turnirima, od China Open do Croatia Open. Nije nijakva razlika da se samo u Hrvatskoj je takva situacija. Nažalost, svuda ima manje gledalca u ping-pongu, opet drugi razlozi, nije više tak atraktivan sport. Puno je bilo promjena u pravilima, veća loptica sa 21 na 11. Puno toga koje, nažalost, nije dalo efekat koji je ITTF očekivan, nego je protuefekt se desio. U dvoranama nekad nije bila apsolutna tišina za vrijeme mečeva. Tišina očigledno i nije miljenica publike nigdje u sportu. Nije bila apsolutno i nije bila takvih restrikcija što se tiče u dvorani, kog gdje smije hodati. Ja razumijem tu situaciju jer nije bilo live streama u stolnom tenisu, sad svi gledaju doma sve turnire i sada kako dozvoliš ko u moje vrijeme da svi hodaju po dvorani, imaš neprofesionalnu sliku. Ima puno stvari koje su objektivne i ne može se niko kritizirati, ali te restrikcije, ta nova pravila su nažalost smanjili broj gledalaca. Kinezi su i prije dominirali u stolnom tenisu, ali borba je možda ipak bila veća. Ništa bez strasti. I u naše doba je bilo faza kad Kineze nije mogao niko pobijediti, pa je došla faza kad su Šveđani i Evropljani bili jedno 6-7 godina ispred Kine. Švedska je stalno bila prvak svijeta, u prvi 20 ili 25 na svjetskoj ranglisti je bilo 20 Evropejaca. Ali sad se opet okrenulo da totalnu dominaciju imaju. Pogubno za svaki sport. Ako će biti profesionalni sport, ako je neko toliko dominantan, to uništava i tjera na kraju publiku iz dvorane. Prije dok je bilo Croatian Open, ti znali jer bi sad igrao Waldner protiv ovoga, ono je protiv onoga, sa Kinezom. Sad četvrtfinale se desi da nisu smanjili, da ne mre ih više od 5 igrat, bilo bi 8 Kineza. To se desilo na svjetskom prvenstvu u Ljubljani, 65. moje prvo svjetsko prvenstvo. Četvrtfinale, muški singl, 8 Kineza. To nijedan sport ne može preživjeti. Ne može preživjeti. Turnir koji je veći, jači, bolji nego prije. VTT Contender, što je to zapravo? A kako smo neformalno načuli, stolnoteniski mediji i novinari mogli bi dobiti i veće honorare. Znači, pokazalo se da je još uvijek Hrvatski stolnoteniski savez ima jak lobby u svijetu. Znači, pokazali smo da nas svijet cijeni našu organizaciju, naše turnire. I s te strane, evo ga, dobili smo taj jedan od najjačih svjetskih turnira, gdje u prvom redu moram reći neka publika uživa u tome. Nedjelja 19. finale i ulaznica je dakle besplatna, još uvijek dajemo besplatan ulaz svima. Znači dođite i gledajte, ne treba ništa platiti, nikakve karte, ulaznice. Nedjeljom je čak i u gradu besplatno parkiranje i oko doma sportova, tako da evo za 0 kuna pogledajte jedan svjetski spektakl za koji bi inače morali ići, ne znam, u Kinu, Japan, gdje je već, a evo ga, ovog puta će to biti u Zagrebu. Ja te stolnotenisače zapravo nazivam mađioničarima, cirkusantima, jer to je nadnaravno igranje stolnog tenisa, to je zapravo čudo šta se sve to radi danas sa tom lopticom i šta su sve igrači u stanju napraviti. Znači, očekuje nas magija i čuda, a povrh svega čini se kako će i navijači napokon doći na svoje. Naime, navijanje je dozvoljeno. Da, navijajte,
ko na nogometu, slobodno, dođite sa djecom, napravite jedan obiteljski izlet u Dom sportova u Zagrebu i uživajte na svjetskom pingaču. A na kraju moram vam napomenuti jedini sport na svijetu koji liječi, medicinski dokazano, po medicinskim studijama, jedini sport na svijetu koji liječi Alzheimerovu bolest, Parkinsonovu bolest, znači preporuka je i svjetske zdravstvene i svih, igrajte ga i počnite ga igrati ako ne prije, ali igrajte ga nakon 40. godine života zbog svog vlastitog zdravlja. Također je vrlo stolni tenis i vrlo dobar prevencijski protiv srčanog i moždanog udara te protiv karcinoma. Kao vijest iznenađenja očekuje se i potencijalni dolazak Adama Bobrova. Pa gledajte, to ćemo vidjeti, priča se, rekli jesu, ali ćemo vidjeti da li stiže, da li će doći, ali očekujemo i njegov dolazak, ali kažem, živi bili pa vidjeli, prvo moramo to i vidjeti. Možda možemo očekivati i poneku egzibiciju u jednom od zagrebačkih parkova ili trgova. Pa dapače, mi smo spremni, mi smo za, ali evo ga, vidjet ćemo kakve su njegove želje. U svakom slučaju naše želje znači zagrebačko stolnotenisko veselje od 13. do 19. lipnja.